Pozdrav! Danas crtamo točke i crte. Pripremite se za rad. Možete koristiti meku olovku ili olovke različitih tvrdoća. Oznaka tvrdoće olovke napisana je pri vrhu olovke. Olovke kojima pišete uglavnom su HB olovke, no za crtanje najbolje će nam poslužiti mekše olovke, B i 2B olovke. Zaustavite video i pripremite se za rad. Kako crtamo olovkom? Olovka je crtačka tehnika i sastoji se od grafitne jezgre i ovojnice. Prema tvrdoći grafita razlikujemo tvrde olovke s oznakom H i meke olovke s oznakom B, te olovke srednje tvrdoće HB. Za postizanje tonova trag olovke se ne smije razmazivati prstima, nego sjenčati različitim pritiskom položenom olovkom. Kao podloga za crtanje olovkama služi hrapavi papir. Olovkom crtamo i ona ostavlja svjetliji ili tamniji trag, ton, ovisno o tvrdoći same olovke ili pritisku ruke. Kombinacijom tehnika stvaramo neobične tonove, oblike i obogaćujemo likovni sadržaj poruku. Olovku možemo držati vrhovima prstiju, vrhovima kažiprsta, palca i srednjeg prsta. Tim načinom crtamo vrhom olovke, no možemo i crtati položenim hvatom, koji nam omogućava veću slobodu pri stvaranju crta, jer tada crtamo cijelom stranom olovke, a ne samo njenim vrhom. Tim načinom možemo u jednom potezu dobiti tanke i debele linije, ili postići prijelaze tanko-debelo. Olovkom crtamo crte. Naučimo kakvih crta imamo i kako ih dijelimo i što je to uopće crta. Crtu stvaramo povlačeći olovku po papiru. Nizanjem točaka ili njenim kretanjem također nastaje crta. Stvaranjem crta crtamo i tako nastaje crtež. Osobu koja crta nazivamo crtač. Razmisli pa reci gdje crtu prepoznajemo u našem okruženju. Promotri fotografiju. Crta može biti kao trag kretanja. Crte vidimo i u granama, travkama, crte na ulici, lampe, crte na prometnicama. Crte dijelimo po toku, karakteru i značenju. Možemo iscrtati crte po toku. One mogu biti ravne, zakrivljene, otvorene ili zatvorene. Crte, baš poput ljudi, imaju svoj karakter. One prema karakteru mogu biti tanke, debele, kratke, duge, sprekidane, izlomljene, svijetle ili tamne. Promotri. Koje crte uočavaš na umjetničkom dijelu? Uoči tanke i debele crte, ravne i zakrivljene. Danas ćemo olovkom crtati kišni dan. Koristit ćemo točke i različite crte po toku i karakteru. Zaustavite video i crtajte kišni dan. Svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je nacrtati kišni dan. Čime ste crtali? Crtali ste olovkama. Kakve ste crte koristili? Jeste li uspješno završili rad? Jeste li zadovoljni svojim radom? Promotri i uoči. Koje crte uočavaš na umjetničkom dijelu? Uoči tanke i debele crte, ravne i zakrivljene. Hvala na pozornosti i pozdrav!